Hvala Isusi Marija, poštovani gledatelji. Srdačno vas pozdravljam na početku emisije Papa s nama. Krenulo je obraćanje pape i učinio je znak križa, pa predlažem da poslušamo odlomak koji je papa izabrao za ovaj tjedan. Iz dijela apostolskih. Pavao i Barnaba s radošću su rekli: ja sam te postavio za svjetlost poganima, da budeš na spasenje do nakraj zemlje. Čuvši to, pogani su se radovali i slavili riječ Gospodnju. I svi oni koji bijahu određeni za život vječni povjerovaše. Riječ se pak Gospodnja pronese po svoj onoj pokrajini, a učenici su se ispunjali radošću i Duhom Svetim. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Evo, pratimo izravan prijenos opće audijencije. Sa nama je naš stručni suradnik i naravno osoba koja će nam pomoći razumjeti i tumačiti papine riječi, velečasni Anđelko Katanec. Hvala Isusi Marija. Uvijek je hvaljen. Malo smo naglo ušli u emisiju, nisam vas stigla ni predstaviti, ali evo, nekako smo očekivali, barem ja, prateći ove srijede, da će papa nastaviti sa poslanicom Galačanima, ali evo, tu su dijela apostolska i poslušat ćemo sad papine tumačenje. Da, da, evo, on je i ušao ovako brzo u dvoranu sa zvukom orgulja, kao što smo vidjeli, pozdravio ljude iz daleka, nije im došao blizu, vjerojatno i zbog mjera i zbog situacije kakva je. Znamo da on voli doći ljudima osobno, tako da odjednom došao tamo, pa smo evo odmah počeli. Vjerojatno uze ovaj odlomak sada da se odmakne od poslanice koji ima slijed kateheza, zato jer želi ovaj odlomak iskoristiti, kao što to obično čini nakon apostolskih putovanja, da onda i u svojoj katehezi se osvrne na to svoje putovanje koje je nedavno učinio. Podsjetit ćemo naše gledatelje. Papa je posjetio Slovačku prošloga tjedna, također pridružio se i na, u Budimpešti na Euharistijskom kongresu i naravno predvodio njegovo finalno, odnosno završno slavlje. Čini se da je papu dirnulo ovaj posjet, odnosno da je ostavio nekakav utisak na njega, kad ćemo se evo osvrnuti i samim ovim odlomkom iz dijela apostolskih, ali i njegovim tumačenjem kasnije. Ono što papa čini i gdje putuje ima velik odjek u cijelom svijetu. I evo, zahvaljujući Laudato televiziji, mi u Hrvatskoj smo imali priliku to pratiti. Nažalost, i premda je to u susjedstvu, i naši su mnogi Hrvati i svećenici i laici išli u Mađarsku, ali to nije bilo u našim medijima. To je zanimljivo. Tako da hvala Bogu i za Laudato televiziju da smo mogli prenijeti taj ugođaj. Papa i ovim katehezama onda želi i podsjetiti na to. Svakako izreći vjerojatno, evo, čućemo što će nam reći i svoje dojmove, ali baš zato da još sve svoje slušatelje i ove posjetitelje audijencije, da ih još upozna s onim što je bilo, da to ne bude događaj koji je prošao, nego da iz toga živimo, kao što vjerujem i ti ljudi koje je papa posjetio će to pamtiti cijelog života. Kao što mi uvijek nosimo rado na srcu, naše susrete sa papom, gdje god oni bili. A posebno ovdje kod nas kada je Ivan Pavao II i Benedikt XVI kada su posjetili našu domovinu. Papa je pretunis rijeda, doduše u poslanici Galačanima, izdvojio teme krštenja i novosti koje krštenje dolazi, temu da svetost dolazi od Duha Svetoga. Upozorio nas na krutost i licemjerje, upozorio na formalizam, da ne stvaramo neke nove religije unutar vjere. Te zadnji put govorio o tome da vjera u Krista doista omogućuje da postanemo djeca Božja. Dao nam je jednu domaću zadaću posljednjega puta, jer mi kršćani često uzimamo zdravo za gotovo stvarnost da smo djeca Božja i sam dan našega krštenja. Dakle, svi gledatelji, uključujući i nas, trebali smo saznati kad je dan našega krštenja i zapravo ga proslaviti. To je jedan dan našega spasenja, velik dan za život svakoga čovjeka. Pa, mislim da to nije prvi put da je dao takvu zadaću, ali je to dobro znati. Jer, evo, možemo i taj dan obilježiti. Načelno to činimo i mi slavljem imen dana, koji je naš sveta zaštitnik i on nas spominje krštenja. A mi bismo se trebali prisjetiti krštenja i svaki put kad ulazimo u crkvu znakom križa, toga da smo djeca Božja, da smo kršteni, preporođeni, obnovljeni, da smo zaživjeli jedan božanski život koji treba biti svet život, koji je život za vječnost i da ga onda ne kaljamo grijehom,
Tako da nas i to podsjećanje na kršćenje uvijek podsjeća da živimo dostojno onoga što smo primili u toj posvetnoj milosti, da se stvarno čuvamo grijeha i da nastojimo činiti sve te stvari. Dakle, trebamo onda slaviti i imendane i krštendane, ili tako? Pa krštendane, da. Ja zapravo ne znam da to netko slavi, ali zanimljivo mi je vidjeti sad kad posebno kad prima mladence ili kad su djeca za krštenje i zbog korone, zbog ovih okolnosti, mnoga djeca se sad krste i godinu dana nakon rođenja. Prije nekih 10, 20, 30 godine to bilo oko 3 mjeseca do 6 mjeseci. Ali prije 50 i 100 godina su se djeca krstila odmah. Isti dan, drugi dan, u dva dana svećenika se zvalo, on bi došao kuću ili bi došli odmah u crkvu. Tako da se to krštenje nije odgađalo. Sad, ako je sve u redu, možda je danas i sigurnija situacija, nije takva opasnost da se djeca razbole, pa se može malo pričekati. Ali generalno ne treba s time odugovlačiti. Evo, ja sam u Župi Svetog Blaža gdje imamo englesku zajednicu i već mi se 4 ljudi javilo baš od proljeća pa do sada, odraslih ljudi koji se žele krstiti. I baš sad smišljamo program kako ćemo započeti jedan program uvođenja u kršćanstvo za te strance koji su u Hrvatskoj koji se žele krstiti. Je li krštenje nekako postalo slično kao i vjenčanje, sakrament koji je pao u zaborav, u smislu da se za njega baš nitko ni ne priprema i da ne obraća pozornost jednom kad to slavlje završi? Mm-hmm. Da, ljudi rado donose djecu na krštenje, ali možda to čine kao tradicija. Sad, to su velike teme, kako shvaćamo sakramente i vjenčanje isto. Za mnoge je to više jedna predstava, jedna ceremonija. Neću reći za mnoge, ali za jedan dio ljudi je tako. A ne bi smjelo biti. Pa i krštenje moramo ozbiljno shvatiti sa jednom odgovornošću i dužnošću i roditelji i kumovi da po prikazanju svoje djece gospodinu da se oni obvežu i da započnu taj vjerski odgoj i moleći za dijete i polako kako raste upoznajući ga sa Svetim pismom, sa vjerom. I zato mislim, uvijek smo u toj jednoj opasnosti da sakramente primimo automatski po tradiciji i dobro je onda, mi u Župi imamo kateheze za roditelje prvog djeteta i želimo ih tako onda malo još raspoložiti da sada kad im je prvo dijete se rodilo, još malo podsjete se na sakramente, njihovo značenje. Izvrsno. Neka i nama to bude poticaj da malo razmislimo o tom danu i o svom dužnostima, roditeljskim ali i kumovskim. Vjerujem da su neki kumovi. A sada ćemo poslušati papinu katehezu. Danas vam želim govoriti o apostolskom putovanju koje sam učinio u Budapešti i Slovačkoj i koje se je završilo točno prije tjedan dana, prošle srijede. Ovako bih ga sažeo. To je bilo hodočašće molitve, hodočašće korijena i hodočašće nade. Molitva, korijeni, nada. Prvi korak, prva etapa pohoda bila je u Budapešti za svetu misu, zaključnu misu Euharistijskog međunarodnog kongresa koja je bila jednu godinu odgođena zbog pandemije. Veliko je bio sudjelovanje ljudi u tom slavlju. Vjerni narod Božji na dan gospodni ujedinio se pred tajnom Euharistije iz koje uvijek iznova se rađa i obnavlja. I bio je zagrljen križem koji je stajao nasred oltara i pokazivao taj put koji nam pokazuje Euharistija. To je put ljubavi ponizne i bezinteresne, ljubavi koja je darežljiva, koja ima poštovanje prema svime, koja čisti od svjetovnosti i koja nas vodi onome što je bitno. To je vjera koja nas uvijek čisti i udaljava nas, kao što rekoh, od svjetovnosti. Svjetovnost koja nas iznutra uništava. To hodočašće molitve završilo se u Slovačkoj na blagdan Gospe Žalosne i tu u Šaštinu, u svetištu Gospe od 7 žalosti, Djevica od 7 žalosti, veliki Božji narod
sinova sudjelovao u tom slavlju Majke Božje, koje je isto njihovo nacionalno slavlje. Moje hodočašće je bilo hodočašće molitve u srcu Europe, koje je počelo sa klanjanjem, a zaključeno sa pobožnošću. I zato što smo na to pozvani kao Božji narod, moliti, klanjati se, hodati, hodočastiti, pokajati se i u svemu tome osjetiti mir i radost koju nam Gospodin daje. I naš život mora biti takav. Klanjanje, moljenje, hodanje, hodočašćenje, činjenje pokore. A to je vrlo važno na europskom kontinentu gdje je Božja prisutnost koja vidimo svaki dan da je Božja prisutnost zanemarena i prokrivena zbog konzumerizma i zbog evo, toga što je malo čudno, ali ipak stvarno, da stare i nove ideologije preplavljuju naš kontinent i to nas udaljava od blizine i bliskosti s Gospodinom. I u tom kontekstu odgovor koji nas ozdravljuje dolazi iz molitve, iz svjedočanstva i iz ponizne ljubavi. Ta ponizna ljubav, ona je ta koja nam koristi, koja će nam pomoći, nama kršćanima, da nadvladamo. I to je ono što sam vidio u susretu sa svetim narodom Božjim. Vjerni narod koji je trpio od ateističkih progona. I vidio sam također lica naše braće i sestara Hebreja koji smo se sjetili u Šoahu. Jer nema molitve bez memorije, bez pamćenja. Jer mi kada molimo, moramo se uvijek prisjetiti našeg života i života našeg naroda i mnogih drugih ljudi koji nas prate u našim gradovima i mjestima, koja je naša povijest. Jedan od slovačkih biskupa rekao mi je već starac, ja sam da bi se skrivao od komunista bio konduktor u tramvaju i u toj diktaturi, u tim progonima, taj biskup bio je, evo, kondukter. I to je njegovo umijeće tog biskupa kojeg nije niko tada razotkrio, ali tako je uspio proći kroz progone. I sjetite se ovoga, zapamtite to, nema molitve bez pamćenja. I to sjećanje daje osjećanje na naš život, na naš narod, daje našoj molitvi dubinu. I pomoć će nam da molimo bolje ako to znamo. Drugi vid hodočašća, ovo putovanje, bilo je hodočašće korijena. Prvo smo rekli molitva, sada korijeni. I susrećući braću biskupe i u Budapešti i u Bratislavi, mogao sam sa svojim rukama doživjeti, dotaknuti te korijene naše vjere i života kršćana, koje se uvijek živi kao jedan svijetli primjer svjedoka vjere, na primjer kao kardinal Mincenti i Korek, kao i blaženi biskup Pavel Peter Gojdić. Ti korijeni silaze do dubine cijelog našeg stoljeća i do dijela evangelizacije svetije braće Čirila i Metoda, koji su pratili ovo putovanje sa jednom stalnom prisutnošću. I mogao sam prihvatiti i doživjeti tu snagu korijena u slavlju božanske liturgije u bizantskom obredu u Prešovu za blagdan Svetog križa. U tim svetima i u tim pjesmama koje diraju srce Božjeg naroda mogao sam osjetiti kako izrasla i tolikih patnji, a koje je vjera nadvladala. I toliko puta sam svjedočio kako su ti korijeni vjere uvijek živi,
puni životnosti iz Duha Svetoga i kao takve trebamo ih čuvati, ne kao nekakve artefakte u muzeju, ne da budu ideologizirane, instrumentalizirane za interes, za interese moći i prestiža, nego ili kako bi nekako tješile našu zatvoren identitet. Ne, one trebaju... To nas treba dotaknuti. Ćiril i Metod nisu bili osobe koje moramo komemorirati, nego primjeri koje moramo imitirati, učitelji koji nas uče u duhu i pravi duh evangelizacije. I to sam vidio u ovom putu u srcu Europe, kako nam govore oci Europske unije, koje su tako snažne i proživljene. Korijeni kršćanstva su nam garancija budućnosti. I iz tih korijena raste evo nova nada. I mi imamo naše korijene. Svatko od nas ima svoje osobne korijene. Sjetimo se naših korijena, naših očeva, baka, djedova. Mi smo svi povezani s našim djedovima i bakama koji su jedno blago života. Oni su stari, ali oni su ti koji nam daju jednu životnu vezu, korijene za ići naprijed. Ne možemo ići naprijed, a odsjeći korijene s kojih rastemo. Moramo ih prihvatiti. Oni su kao limfa, kao vene kojima struji život. I nemojte to zaboraviti. I želim vam ponoviti ono što sam puno puta rekao, onu lijepu izreku. Sve ono što vidimo na lijepo na stablu raste iz onoga što ne vidimo što je pod zemljom. I bar jedino tako, ujedinjeni s korijenima možemo donositi dobre plodove. Nove teologije neće nam ništa dati, nećemo po njima rasti bez korijena. Loše ćemo završiti. I te reči, aspekt ovog putovanja, da je ovo bilo hodočašće nade. Rekli smo molitva, korijeni i nada. Vidio sam veliku nadu u očima mladih, u nezaboravnim susretima na stadiju u Košicama. I to mi je dalo jednu nadu, vidjeti tolike mlade parove i sa djecom. Jer kada mi ovdje živimo jedan pad demografski, a narod raste, život raste iz mladih parova i djece. Oni nam daju nadu za život. I posebno u ovom vremenu pandemije, ovi susreti slavlja bili su jedan snažan i ohrabrujući znak. Tako i zahvaljujući prisutnosti tolikih mladih parova i njihove djece. Kako je bila snažna i zapravo proročanska to svjedočanstvo blažene Ane Kolesarove, koja je bila djevojka iz Slovačke, koja je po cijenu života branila svoje dostojanstvo protiv nasilja. To je jedno važno svjedočanstvo koje je jako aktualno, nažalost, i dana, zato što i dalje se vrši puno nasilja nad ženama. I vidio sam nadu u tolikim osobama koje u tišini se brinu za bližnjega. Posebno mislim na sestre misionarke ljubavi u centru Betlehem u Bratislavi. Bravo, sestre. One prihvaćaju osobe koje su bez krova. One mole i prihvaćaju, mole i pomažu. I nemaju nikakvog interesa. One su heroji ove naše civilizacije. I želim da svi mi možemo to prepoznati i prisjetiti se majke Terezije i njenih sestara i da im jednim aplauzom isto zahvalimo. I te sestre prihvaćaju osobe bez krova, bez kuće. Mislim i na zajednicu Rom i one koji se brinu za njih u jednom hodu bratstva i prihvaćanja.
Bilo je zaista dirljivo biti zajedno u slavlju, u zajedništvu Rom, jednostavno slavlje, ali koje je imalo okus evanđelja. I moramo i mi biti blizu jedni s drugima, kao i u Bratislavi naša braća Salezijanci koji djeluju u tom naselju Rom. Draga braćo i sestre, ova nada iz evanđelja koju sam mogao vidjeti u putovanju, ona se ostvaruje i čini konkretnom samo ako se živi sa drugom jednom riječju, zajedno. Nada nas ne može prevariti, ali nikad niti ne ide sama, nego uvijek zajednički. U Budapešti i u Slovačkoj našli smo se zajedno sa različitim obredima katoličke crkve, zajedno sa braćom i sestrom i drugih kršćanskih vjeroispovijesti, zajedno sa braćom Hebrejima, zajedno sa vjernicima drugih religija, zajedno i sa onim najslabijima. I to je put napred kako bi budućnost mogla biti nada. To može biti jedino ako ćemo je živjeti u zajedništvu. I na kraju ovog putovanja, na moje srce, tu je jedna velika zahvala. Zahvala biskupima i svima u civilnim dužnostima, predsjedniku, svim službenicima u državama, svima koji su pomagali organizaciji, svim volonterima, svima koji su molili za ovo putovanje. I molim vas, recite i dalje još jednu molitvu kako bi i sjeme koje smo posijali ovim putovanju mogli donijeti dobre plodove. Molimo za to. Hvala vam. Evo, Papa nam se obratio, možemo to tako reći, iscrpnim izvješćem iz Budimpešte i Slovačke. Možemo reći da smo mogli imati osjećaj kao da smo bili tamo, zapravo iznio srž svojih putovanja u posljednjih nekoliko dana. Da, evo, bio je od 12. do 15. na putovanju, prvo u Mađarskoj, u Budimpešti, na toj završnoj svečanosti, zaključnoj svečanosti Euharistijskog međunarodnog kongresa i zatim u Slovačkoj u raznim susretima i sa predstavnicima vlasti i sa pripadnicima i drugih religija na jednom međureligijskom susretu, slavio liturgiju Ivana Zlatoustog po bizantskom obredu, bio je u tom nacionalnom marijanskom svetišu na Dan Gospe žalosne, što njima valjda veće nego naša velika Gospa. Ne znam, ali evo, rekao je da je to njima nacionalni blagdan isto za vjernike. I onda i u naselju Roma, gdje su ljudi siromašni, što je, mislim, i Papa htio tamo posjetiti, to mu nisu organizatori stavili, ali je i to uključio svoj pohod, tako da pokaže blizinu, zajedništvo sa svima, i time je zaključio danas i katehezu, rekavši da moramo to sve činiti zajedno, moliti, nadati se, sve to može donijeti uspjeha, ako nismo zatvoreni u sebe, ako ne gledamo samo svoj put i svoje neke želje i projekte, nego ako znamo zajedno moliti, zajedno živjeti, surađivati, onda imamo budućnost, onda možemo naprijed. Mm-hmm. Lijepo mi je da je Papa na samom početku podijelio evo, to svoje putovanje naravno na dvije konkretne etape. U toj prvoj gdje je spomenuo Budimpeštu, govorio je o tom euharistijskom putu. Putu ljubavi, ponizne i bezinteresne, one koja čisti od svjetovnosti. To neprestano upozoravanje da je Euharistija i njen put zapravo i naš put kršćana kojim trebamo ići ako želimo se očistiti od svijeta, ima nekakvu snažnu poruku budući da Papa neprestano upozorava na to. Da, jer evo, Euharistija nam je jedan pogled u nebo, nebeska hrana koju primamo od svjetovnih darova kruha i vina, ali koje Isus preobražava. Tako da možemo shvatiti svijet i u pozitivnom i u negativnom smislu. Svijet kao ono što je Božje stvorenje je pozitivno, ali svijet kao ono što bi nas htjelo odvojiti od Boga je negativno. I tako da nas Euharistija uvijek približava tom izvoru našeg kršćanskog života, da smo djeca Božja, s čime smo mi počeli ovu emisiju, i da onda u Euharistiji se nalazimo i zajedno kao velika Božja obitelj,
da se i u toj molitvi ohrabrujemo, podržavamo jedni druge i da iz toga se preobražavamo kao zaista kao kršćani, kao Kristovi učenici, da ne živimo po logici svijeta, logici koja propada, koja umire, nego po logici Evanđelja koja je vječna, koja zaista nosi istinu spasenja za nas i za svijet. Uz Euharistiju nekako neodvojivo ide i Marija. Odmah nakon toga je govorio o pobožnosti prema 7 Marijinih žalosti. Ovo je također mjesec rujan koji je tome i posvećen. Može li Euharistija, odnosno može li se bez Marije ili je to jako teško doći k Isusu? Da, netko će reći da se može, ali mi kao katolici znamo da nam je dao za majku i da preko nje imamo put do njega i ako bismo nju odbacili, onda bi nam Isus ostao skriven. Jer nam ga ona po kojoj je došao na svijet i sada kao naša nebeska majka otkriva i približava. Tako da, evo, imamo braću kršćane protestante koji reći ćemo da poštuju Mariju, ali ne nalaze njeno mjesto u vjeri. Ne smatraju je važnom za vjeru, nego se direktno obraćaju uvijek Isusu gospodinu. Dok mi zaista vjerujemo ono što je, kako je Evanđelju predstavlja kao milosti punu, kao ono koju i anđeli i Elizabeta, nadahnuta Duhom Svetim, časte i te njihove riječi pozdrava smo mi prenijeli u molitvu Zdravo Mario, a onda smo još nadodali da nas zagovara u našim slabostima, grijesima i na času smrti. Tako da mi u molitvi Zdravo Mario zapravo koristimo biblijske riječi i na kraju krajeva na križu je Isus nju ostavio svome učeniku, svojim učenicima, tako da joj moramo biti blizu. To bi, kao što, evo, to što je Papa pričao o korijenima, mi možemo li uspjeti u životu ako nemamo majke. Znači svakom treba za dobar odgoj da ima i dobre roditelje. I naši roditelji majke će nas i molitvom pratiti i savjetom i uvijek će nam biti podrška u onom što je dobro, a znači nas i opomenuti ako smo krivo otišli, tako da svi znamo koliko nam je majka potrebna na zemlji da bismo nešto ostvarili, da bismo uopće mogli sazrijeti da nešto možemo. Tako i u duhovnom smislu, teološkom, Blažena Djevica Marija nam je isto duhovna majka za doći u nebo, da doći k Isusu. Papa je za ovo svoje hodočašće u srcu Europe rekao da ga je započeo klanjanjem, a završio pobožnošću. Mnogi misle da je pobožnost nešto staromodno, mrtvo, da je to za neke bakice. Pa kad budem blizu smrti, onda ću se malo primiti onog molitvenika. No je li klanjanje, znamo da je živa vjera, je li i pobožnost živa vjera? Da, to je i baš izražaj naše vjere, te pučke pobožnosti, što vam spomenuo, da na kraju s tim da, i rekli ste tu pobožnost 7 žalosti, svaki mjesec u crkvenoj godini je posvećen jednoj pobožnosti po tradiciji i to je ono što imamo kao jedno obogaćenje naše vjere gdje se možemo još zajedno okupljati. Dakle, pobožnosti nisu liturgijske molitve, ali su joj podrška i nadopuna i obogaćenje još našeg života, ima ih bezbroj. I istina, mnoge su određene za, kako bih rekao, privatnu uporabu. Naprimjer, jedno sam to mislim već i govorio, u jednom kontekstu baš u ovim emisijama Papa s nama, da imamo 6 službenih litanija koje možemo moliti liturgijski, unutar misa, unutar tih liturgijskih čina. A imamo još 500 drugih litanija i u Hrvatskoj objavljena jedna knjiga sa njih 300 prevedenih koje možemo moliti privatno, koje su od crkve odobrene i pada i po tu kategoriju pobožnosti. A dakle, imamo 2 kategorije, imamo 3, možemo i više, ali rećemo osobna molitva, pučka molitva za zajedničku pobožnost i onda imamo liturgijsku molitvu, što onda upada časoslov kao jedna službena molitva, blagoslovine, sakramentali i liturgija. Dobro, evo, sad ne studiramo teologiju, pa ne moramo ići predetaljno. Lijepo je ući malo u to i nešto dodatno saznati, jer vjerujem da, pogotovo kod mladih je možda to nekakva negativna konotacija, pobožnost je zapravo nešto što treba produbljivati živu vjeru, a ne nešto čega se treba primiti pred čas svoje smrti, kao nešto što će možda biti neki konop spasanja. Papa je rekao da naš život treba biti klanjanje, molitva
i hodočašće. Zanimljivo da je to hodočašće u Slovačkoj isto podijelio na te tri etape, da je to bilo hodočašće molitve, hodočašće korijena i naposljetku hodočašće nade. I onda je progovorio o ovom svjedočanstvu ponizne ljubavi. Da ona koristi nama kršćanima da nadvladamo svoje strahove i nevolje i da daje našoj molitvi dubinu. Što znači to hodočašće molitve? Kako uroniti u njega? Kako uzeti tu dubinu molitve? Pa to je veliko pitanje i morao bih malo razmisliti da bih mogao nešto dobro odgovoriti. Mi se shvaćamo da smo na zemlji hodočasnici i to nam daje i nadu života da zemaljski put nije sve, da ne vodi u kraju propast, nego je to put prema gore, prema naprijed. I onda hodočašće molitve znači da vjerojatno svoj život, svoja putovanja, svoje poslove ispunjamo molitvom kako bismo pretvorili naš život u jedno hodočašće. Mm-hmm. Mi smo često, ja shvaćam, evo, kao kad idemo na pričest pa stanemo u red pa hodamo, mi smo već tu mali hodočasnici. Mm-hmm. Pa onda možemo već shvatiti možda i put do crkve sa, evo, da se sjetimo svojih bližnjih u potrebi ili što susjeda pokraj kojih prolazimo, da i njih nosimo sa sobom, da i to već bude hodočašće. A onda čovjek koji evo, želi i može i druge svoje aktivnosti pretvoriti u jednu vrstu hodočašća. Mm-hmm. Tako znači, da, naša svakodnevica treba biti prožeta molitvom. Naravno. I nastojimo to učiniti što bolje, opet kako odgovara našem duhu. Nije sad tu nužno da stalno brojimo krunicu, ali nekome to pomaže dok čeka u redu, dok se vozi tramvajem, da u tišini moli tako neku molitvu. Mm-hmm. Mi smo pozvani da nam molitva bude stalna pratiteljica od jutra do večeri, jer nam uvijek potreban Božja blizina i blagoslov, pa nekome će biti dovoljno da tako sa kratkom molitvom započne i završi dan. Ali se uvijek preporuča i savjetuje da ljudi to produbljuju i prema svojim okolnostima nađu još neko mjesto i vrijeme gdje će se moći evo, one svoje poslove u dužnosti u svijetu ispuniti i preobraziti molitvom. Mm-hmm. Papa je u sklopu tog svog kratkog predavanja u hodočašću molitve spomenuo i što kad se okolnosti promjene, odnosno kad su iskušenja za molitvu i život kršćanski puno teži. Konkretno govorio je o komunizmu i spomenuo onog biskupa, ovoga konduktera koji se tako morao sakriti na neko vrijeme. Što kada su vremena izazovna, kad nije baš lako? Znamo da naša braća kršćani po cijelom svijetu su progonjeni i žive puno teže nego mi. Njihovo produbljivanje molitve zasigurno nije isto kao i naše koji smo možda mlaki kršćani, možemo se tako. Jer živimo ipak u nekakvom blagostanju i više manje nam je dobro. Nemamo velikih potreba i odmah čim su potrebe namirene, nekako smo i manje skloni i zahvaljivati, ali i moliti za sebe i za druge. Da, kad živimo u blagostanju, zaboravimo koliko je žrtve, truda, znoja uloženo u to da bi imali ono što imamo danas. Kolika je velika povijest iza nas, pa nažalost i ratova i borbi koliko je bilo. I borbu možemo shvatiti u posljednom smislu ako je to borba za dobro, za ići naprijed, jer se svako mora boriti prvo sam sa sobom da nešto postigne. Tako da kad jednom živimo u ugodi, kad su nam podmirene sve naše potrebe, zaboravimo i na potrebe bližnjih i evo nismo dovoljno zahvalni što ste sami rekli. A onda, evo, mi nismo sasvim ni svjesni kako je tu u ostatku svijeta. Mi znamo možda za nerazvijene zemlje gdje su kršćani zaista i dalje i progonjeni i odnosno, evo, zabranjeno im je javno djelovanje i naučavanje, ali vidimo da to ne ide, da to ide i sa zapadne strane. Evo sad, nedavno ova okolnost u Kanadi, zbog jedne lažne vijesti i jednog kao zbog jednog naslova su spalili tamo 60-70 crkava, okomili su svi na katoličku crkvu optužili i sad i crkva se povukla. Čak se nema pravo niti braniti. Što god bi rekao netko da pokuša rasvijetliti što je istina, što se dogodilo, da tu nije bilo tih masovnih grobnica, što se nešto reklo, masovne grobnice djece Indijanaca od prije 150 godina, da je to potpuno iskrivljena vijest, da je to bilo groblje. Naravno da na groblju ima grobova. I ako su to groblje od prije 150 godina, naravno da ti križevi ili spomenici nisu izdržali toliko vremena. Tako da
I to nisu sve grobovi djece, nego evo, crkveno groblje pokraj škole, pokraj crkve. Znači, nema nikakvog skandala. Ali takav jedan naslov je donio veliki progon, ja bih rekao, kršćana i u jednoj razvijenoj zemlji kao što je Kanada. Znači, i mi moramo biti tog svjesni da kao kršćani živimo u jednom teškom svijetu gdje baš te manipulacije vladaju. Ljudi se povedu za jednim naslovom, emocije ih obuzmu, svi odmah idu protestirati na ulici, a ne razumijemo stvarnu situaciju. Fali nam malo više razmišljanja i razuma. Općenito, današnjem svijetu, možda i nama kršćanima isto, jer evo, važno je i srce i mozak uključiti. Srce je ono koje nas motivira, koje nas čini da se zaljubimo, ali da bi netko mogao, na primjer, u braku ostati, nije dovoljno i samo romantična ljubav i osjećaj, nego to mora biti jedna odluka i žrtva i predanje. Pa onda tako je našem vjerničkom i životu na zemlji. Evo, moramo se vladati stvarno razumom, istinom, onim što je stvarno, objektivno. I to će nam onda donijeti da možemo i među religijama i sa svakim čovjekom se naći oči u oči u poštovanju, u prihvaćanju i jedno tako, evo, možemo imati nadu budućnosti. Mm-hmm. Svako vrijeme nosi svoje nevolje i nosi svoje izazove, zasigurno. Kada pogledamo unatrag u povijest, jer Papa je kao drugu etapu, odnosno kao drugo hodočašće spomenuo korijene, je li taj komunizam u Hrvatskoj utjecao na katoličku crkvu i kako? Znamo, evo, za primjer Blaženog Alojzija Stepinca kao prvotno kako se prema komunizmu i treba ovoga odnositi, ali kakve je to posljedice ostavilo na nas danas? Teško znam mi je to više reći, povijesno pitanje i vjerojatno široko. Jedno je pitanje koje bi bilo dobro negdje pokušati odgovoriti sveobuhvatno, zato što kogod je taj sustav štetio vjeri izvanjski, makar, evo, to je, nismo tamo živjeli, ali koliko ja čitam, to se onako kalkuliralo koliko će se dopustiti, koliko neće, osim onog prvotnog velikog progona i križnog puta koji ima svoju neku ulogu, koju nam je teško pojmiti i shvatiti, da nekako zastraši i uništi taj neki hrvatski identitet i ponos. Kasnije nije bilo tako intenzivnih progona, isto se moralo šutjeti kao vjernik, ali možda i u tom jednom potiskivanju vjere u školama i na drugim mjestima je baš vjera zaživjela osobno. I ljudi su onda tu vjeru, baš zato što nisu mogli njoj javno govoriti, više su o njoj promišljali. Jer što smo malo prije rekli, kad je čovjek ima slobodu, mir, blagostanje, onda je isto u jednoj opasnosti. Znači, da nam je išlo sve, da smo imali idealne uvjete za život, ko zna kako bi tada naša vjera bila. Tako da, koliko god se čini da nam je komunizam pritiskao vjeru, možda možemo njemu zahvaliti da je, i kao, da je ta vjera ipak baš zato zaživjela, jer je ona ljudima koji su se tu osjećali napadnuti, čuvala i branila da se mogu, evo, da mogu sve izdržati, sve te kušnje tog komunističkog sustava. Naravno, ne možemo nikad braniti neki loš sustav, ali na kraju vidimo da Bog može sve okrenuti na dobro. Tako da i dobra i loša iskustva sve Bogu predajemo, a On će sve to staviti na pravo mjesto da po tome, evo, i po tome mi sazrijemo. Gledajući ovako unatrag možda i Blaženog Alojzija Stepinca i Blaženog Miroslava Bulišića, možemo zapravo reći da je ona Tertulijanova istinita, da je krv mučenika zapravo postala i sjeme ovoga novih kršćana. Nadamo se da će ova nove generacija, jer vidimo nekako ipak da i kod mladih, koje je Papa isto spomenuo kao važan faktor nade, vjera može cvjetati zahvaljujući upravo toj žrtvi korijena, onoga što se ne vidi pod zemljom, kako je rekao u onoj usporedbi sa stablom. Znači, mi ne vidimo što su sve proživjeli naši korijeni i tu krv i koja je možda oplodila i učinila ljepšim tu ovoga zemlju za klijanje i za rast, da je zarasli, da danas imamo ovakvu mogućnost i priliku uopće za blagostanje, ne samo materijalno, nego možda i vjersko, da odgajamo svoju djecu u slobodi vjere i da možemo slobodno ispovijedati ono što vjerujemo i naposljetku ono što je naš zadatak i navještati evanđelje drugim ljudima otvoreno i naravno istinito nekako u vjeri. Papa je za hodočašće korijena još rekao da ono nije iz muzeja, ne iz interesa moći i ne iz prestiža, nego da je ona uvijek živa po Duhu Svetom. Znači, ne samo iz tradicije čuvati
vjeru, ne samo iz nekakvih, zbog časti, zbog povijesti, nego po Duhu Svetom. Pa sve što se dobro proživi je, ostaje u Bogu. I ostaje uvijek što se je god u povijesti doživljeno, a kada to Bog prihvati, to je vječno, to je za uvijek. I uvijek je živo i uvijek nam je dostupno kao vjernicima. I tako to onda nije samo za staviti negdje kao uspomenu ili što je rekao papa kao neki objekt u muzeju ili nešto, da to vidimo, da to častimo, nego baš tu tradiciju vjere, svjedočanstvo i naših mučenika i svih svetaca koje imamo. Svi oni su nam i dalje prijatelji, svi oni su i dalje živi i sve to dobro postaje nam jedan zalog, jedna hrana naše vjere koje onda mi nastojimo prenositi budućim generacijama. Tako ti korijeni koje imamo, preko nas i mi se spuštamo u zemlju kako bi onda i dalje nastavilo nicati neko novo stablo, novi ljudi i nastaviti evo, taj put koji je zasadio Isus Krist sa svojim apostolima, a opet na temelju još tih davnih korijena izabranog naroda, te dugačke povijesti od Adama i Eve, Abrahama i dalje. Tako da sve su to, svi smo mi povezani tom jednom linijom duhovnih korijena. Papa je rekao da ne možemo ići naprijed, a zaboraviti korijene od kojih polazimo. Odmah me to podsjetilo, kako mnogi kažu, ma treba ostaviti povijesti ono što je bilo prije, da. Sad su nova vremena, ti ljudi nisu imali spoznaje koje mi danas imamo. Nekako smo skloni sebi davati na važnosti danas u suvremenom svijetu, ne poštivati onu da je povijest ipak učiteljica života, čak se i odricati nje, jer mnogi mladi danas govore ja sam građanin svijeta, ja sam kozmopolit, otvoren za sve, a u biti poštivati i znati svoju povijest i svoje korijene, ne samo, ne mislim samo nacionalnu, jel, nego prvenstveno vjersku, je zapravo ono što nas potiče da idemo u budućnost. Zrelo i odgovorno. Jel? Točno. I ja to nekad čujem, pa ne znam kako bi to shvatio. Često to čujemo da ljudi kažu pusti, to je povijest, to je prošlo, zašto se stalno vraćate na to. Ali ako se neke stvari ne raščiste, one će stalno mučiti čovjeka. I mora se to nekako staviti točka. I da bi baš da bi imali jedan životni mir i sklad. Tako da povijest kao učiteljica života nam može puno pomoći. Jer ako ne učimo iz nje, onda će i nas naći ponovno iste problemi. I tako tko ne zna učiti iz povijesti, iz iskustava drugih, morat će iz svog iskustva. Što je isto dobro, ali je lakše ako ne padnemo mi u rupu kad su već prije nas ljudi pali. Da učimo od njih da je put ispred nas ili nešto opasno, pogubno, da tim putem ne idemo. Znamo da drugi koji su se nečim bavili, da ga to vodi u grijeh, vodi ga od crkve. I ako smo to naučili, ako smo učili od povijesti, iskustva drugih, onda mi nećemo sami. Evo, ali svemu tome naravno je važan Duh Sveti koji će nam pomoći to prihvatiti i imati tu jednu mudrost da znamo izbjeći zamke, napasti i zavođenja. I na posljedku papa je spomenuo ono hodočašće nade. Rekao je da je nadu vidio u očima mladih. Kad sam čitala malo i pripremala sam, vidjela sam da su mladi donijeli papi kruh i sol. Da su mu to dali kao poklon, kao slavenski običaj, u znak dobrodošlice. I Bog je, rekao je papa, Bog je izabrao kruh da bude prisutan među nama, jer je kruh nešto bitno. Sveto pismo nam zapovjeda ne da ga skupljamo, nego da ga dijelimo. Kruh o kojem se govori u evanđelju uvijek je lomljen. Lomljeni kruh govori o krhkosti i zahtjeva da se brinemo napose o ranjivima u našoj sredini. Dosta mi je to bilo zanimljivo i lijepo čuti da je tu usporedbu kruha koja zapravo i nama govori da se zapravo on dijeljenjem množi, je li? Da on da. Ima svoju lijepe svrhu. Lijepe su to riječi zaista o važnosti kruha koji je simbol i hrane, ali i zajedništva, jer kruh nije pecivo, nije kifla što koju pojedemo sami, nego je kruh hrana za obitelj, za zajedništvo, za braću. Tako da nam simbolizira ono što mi moramo činiti sa dobrima koje imamo, koristiti ih
ne samo za sebe, što sam već govorio, nego zaista da bude blagoslov cijeloj zajednici. I Papa je i u Slovačkoj govorio da je zapravo korijen nešto što ne smijemo zaboraviti, ali trebamo hoditi prema budućnosti. I rekao je, s obzirom na rane i patnje kroz koje je Slovačka prolazila, to je sol njihove zemlje, a to je oprost. Mm-hmm. Znači, dijeljenje s drugima, a sol njihove zemlje je oprost. Vrijedi li to i za Hrvatsku? Budući da smo imali jako sličan put, možda čak i malo bolnije usudila bi se reći, u tim ranim 90-im. Da, što se tog tiče, sigurno. Još od vremena komunizma tu smo svi bili u srednjoj Europi u sličnoj situaciji i mora se oprostiti. Nažalost, teško se oprostiti nekome tko ne želi se ispričati. Mi shvaćamo teološki. Bog je nama već oprostio grijeha. Da bi mogli oprost primiti, moramo doći pred njega i pokajati se, priznati mu što smo učinili. Tada Božje oproštenje djeluje na nas. I zato nas nekako muči to. Istina, mi se ne vraćamo u prošlost da bi živjeli u prošlost. Mi moramo živjeti sadašnje vrijeme i s nadom za budućnost. I svako vrijeme nosi svoje izazove. Ali da bismo danas mogli živjeti u jednom skladu, miru, važno je da opraštamo. To je ono što Bog uvijek čini, a što mi trebamo činiti, ali kažem, nije moguće oprostiti nekako apstraktno, nego konkretno, znači u susretu. Bez susreta nema ni oproštenja. Zato moramo ipak tu biti zajedno i tako je onda moguće bolje razumjeti iskustva jedni drugih, a onda i doći do pomirenja. I na posljedku Papa je spomenuo te mlade koji su nada, koje nose to hodočašće mladih i spomenuo taj demografski rast koji me odmah možda malo potaknuo i na jednu novu temu. Među nama kršćanima znamo i možda ne možemo ni očekivati taj demografski rast od ljudi koji ne razumiju koja je ljepota otvorenosti života, ali je li otvorenost života jedna velika tema još od Pavla VI. Za kršćane, odnosno katolike danas? Velika je to tema za svijet. Evo, posebno onda i za nas kršćane, zato što, ne znamo, čini se da, dok su se ljudi borili, dok su čak i bili u oskudici, bili su otvoreni životu. A sada baš je to znak da je čovjek više usmjeren na sebe. Istina, u braku muž i žena moraju sebe gledati kao ravnopravne i prve, ali baš u posvećenju djece ispunjaju nekako svoj poziv. To je bitna svrha i ženitbe i braka uopće. I da su jedno drugome partner kroz život u svim i dobrim i zlim vremenima, da se tu evo, pomažu, to je to bračno dobro. A drugo je onda odgajanje obitelji. I obitelj, svako dijete je blagoslov. Neko u tom planiranju obitelji danas, zbog tako kako je društvo uređeno, boji se primiti više djece. Planira, ne znam, to je mentalitet današnjeg vremena da se planira imati jedno ili dvoje djece, a ne više. Sve iznad je nekako ljudima začuđujuće, a ne bi trebalo biti prirodno u otvorenosti životu zaista prihvaćat jedan drugoga i djecu koja iz ljubavi dolaze i vjerujući da je sve to i Božji dar nama. A na kraju to ne vidimo odmah, ali kad prođu malo godine vidimo jer djeca traže puno brige, ali na kraju su nam oni baš motivator, nada i snaga života kada naše snage posustanu. Jer smo danas u situaciji, pa možemo reći ovako, vidimo to i u crkvi među svećenicima, redovnicima i redovnicama, da smo svi, ja možda sam još u mlađim godinama, ali smo prosječno stariji i već brinemo se, molimo za nova zvanja. Pa isto tako se moramo brinuti i moliti za djecu koja će biti budućnost naroda. Jer prema svim predviđanjima nemamo baš dobre neku prognoze. Perspektivu. Da. Papa je u sklopu tog hodočašća nade nekako neizostavno spomenuo majku Terezu i njene sestre. Moram reći da 27. rujna ove godine evo, crkva pred nas stavlja i primjer apostola milosrdne ljubavi Vinka Paulskog, osnivača katoličkih redova Lazarista i družbe milosrdnih sestara. Možemo povući jednu paralelu, a to je briga za siromašne, briga za
bolesne za one koje se društvo možda odreklo i marginalizirao. Da, evo, veliki su to primjeri i sveci. Ali evo, sad ćemo čuti što papa govori. Baš on pozdravlja Slovačku. U ovo je, ponavlja, evo, ovo je bilo hodočašće vjere, nade, korijena. I želim svima zahvaliti, posebno biskupima i onima organizaciji i svima pomagačima. Posebno evo ovdje se obraćam vjernicima slovačkog jezika. I kako bi, pa zapravo ovdje papa ponavlja da to sjeme koje su posijali kroz putovanje da može donijeti dobre plodove. Ali evo sad je to rečeno i na, sad se to govori na slovačkom jeziku, pa onda smo se na kratko opet vratili. Jer ovo što vidimo nakon kateheze, dolaze prvo sažeci kateheze na raznim jezicima, a onda dolaze posebni pozdravi. Pa onda je, evo danas iznimno, papa se obratio i tako slovačkim vjernicima jer ih je posjetio, a onda i druge koji su tamo prisutne stavlja određene naglaske. I na svece, evo mi smo se spomenuli sad ovaj tjedan, smo slavili i korejske mučenike, i Mate Andriju Apostola, i Padra Pija, i Vinka Paulskog. Svaki na svoj način je važan. Vinko Paulski posebno za nas Hrvate, evo, njegovi i lazaristi su od davnine, jer on je živio u 16. stoljeću, su rano došli u Hrvatskoj, otvarali bolnice, pa i Sestre Milosrdnice, znamo njihovu bolnicu, koja je sad državna bolnica, ali one u svojem samostanu i drugdje nastavljaju i tu karizmu i poziv evo, služiti slavima, što baš i kao vjernici trebamo uvijek činiti. Ako smo primili nešto više, ako znamo nešto više, kao što se kruh kad se dijeli množi, tako je ono što mi znamo i što možemo, kad to prenosimo drugima i njih osposobljavamo i obogaćujemo i tako širimo evo, darove Božje. Papa je počeo svoje izlaganje sa onom prvom etapom, spomenuo je euharistijski put, a za kraj je ostavio zajedništvo. Kao ona posljednju etapu hodočašća nade. Rekao je, nada nikad nije sama, a budućnost je nada samo u zajednici. Mislim, samo tu rečenicu da je rekao, već je to bilo nekako puno za meditirati. Da, pa to nam je rekao, jer sve mi što primamo, ako to ne živimo u zajedništvu, gubi vrijednost. Znači, zamislite da neko pobjedi na svjetskom prvenstvu, a nema s kime proslaviti pobjedu. Onda mu to malo znači. Kad on predstavlja neku državu, neku reprezentaciju, onda se taj ponos, slavlje, radost širi. Tako da u svemu, u životu posebno, ako nismo zajedno, život gubi smisao. I mnogi, ja vidim to kao jedan problem oboljelih od korone, koji ostanu tu sami i njihove najbliže ih ne mogu posjetiti, vidjeti, čuti. I mislim da bi im ta blizina pomogla u oporavku. Ali kad su oni daleko i oni u tom teškom disanju, muci, predaju se i na taj način se pomire da će umrijeti. Tako da važna nam je vjera da se borimo za život i zajedništvo nam pomaže onda proći ono što sami ne možemo. To ima jedna slika, još kao jednu šibu možemo lako prelomiti. Kad stavimo 10 zajedno, ne možemo ni jednu prelomiti, zato što smo zajedno. Tako to zajedništvo u vjeri, u svijetu, daje zaista sigurnost života. Sada kada ste se dotakli oboljelih od korone, baš sam trenutak prije htjela pitati što je sa našim starima. Jer rekao je papa, nada evanđelja se ostvaruje i čini konkretno samo ako se čini zajedno. I to zajedništvo nekako rado se nađu. I mladi zajedno, pa molitvene skupine zajedno. Neki naši koji su nam pred nosom, koji su nam možda najviše potrebni naše ljubavi i brige, na njih zaboravljamo. I baš sam htjela pitati kako je to sa starijim ljudima koji prolaze te svoje zadnje životne etape sami, kako s njima? Kako to zajedništvo njegovati? Treba li ono biti potaknuto sa strane starih ili ipak mi mlađi trebamo imati malo više? Da, pa mnogi stari nalaze... Reče molitva Oče naša. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pan
pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je našo imenu Gospodnje. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Evo, ovim riječima i završnim blagoslovom završit će i opća audijencija Pape Franje iz dvorane Pavla VI. Dobili smo lijepi osvrt u obliku hodočašća molitve, hodočašća korijena i tog hodočašća nade. Zadnje što smo bile govorili je ta ostavljenost, odnosno lišenje zajedništva kod starih osoba, ali možemo reći i svih drugih skupina koje su ostavljene, možda same i marginalizirane. Evo, mnogi stari nalaze utjehu zajedništva u crkvi, u molitvi, baš i u pobožnostima. Povezani su sati koji su sami i preko medija, hvala Bogu, radija, evo i Laudato televizije, isto u molitvi na jedan način. A onda i mi, kao vjernici, pa i susjedi, svatko u svojoj susjedstvu i blizini će znat nekoga tko je možda ostavljen sam, zatvoren, i da ipak pokuca i pita treba što pomoći, to je važno činiti. Tako je. Evo, nismo uspjeli progovoriti baš puno o Padre Piju Svecu kojeg mnogi vole i kojega sutra slavimo, ali vjerujem da naši gledatelji ili će se bolje informirati budući da emisiju polako privodimo kraju. Evo, neka njegove riječi i njegovi citati, ljubav prema i svetoj misi i ona molitva protiv straha, jedna od najljepših rečenica mi je ona duša koja se uzda u Gospodina, nema se čega bojati. Pa evo, neka nama to bude nekakva nit vodilja prema ovom hodočašću molitve, hodočašću korijena i hodočašću nade. Veličasni Anđelko, hvala vam što ste danas bili s nama. Evo, hvala i drago mi da smo mogli s papom se malo još prisjetiti ovog lijepog hodočaša i putovanja. I vama hvala, dragi naši gledatelji, što ste proveli ovo vrijeme s nama. Naučili nešto novo, ali vjerujem dobili i poticaj u ovom hodočašću života. Neka vas sve blagoslovi, dragi Bog, i zagovara naša majka Marija. Hvaljen Isus i Marija.